prošle sezone u hrvatskom prvoligašu Istri 1-9-6-1 nerado se sjećaju. Ekipa iz Pule natjecanje je završila na pretposljednjem, osmom mjestu na tablici, pa je za ostanak u prvoj ligi morala razigravati sa Šibenikom. Dvije utakmice u razigravanju, prva u Šibeniku na Šubičevcu, a druga u Puli na Aldo Drzini, završene su identičnim rezultatom 1-1. Igrači su zatim pristupili izvođenju udaraca s bijele točke, a više uspjeha u lutriji 11-teraca imali su nogometaši Istre, koji su sačuvali prvoligaški status. Takvu završnicu sezone u Istri ne žele ponoviti ni pod koju cijenu. Nakon jedne slabije prošle sezone, naravno da bi mi htjeli da sljedeća sezona bude puno uspješnija. Zato se nalazimo sad trenutno u Sloveniji da se potpuno pripremimo i u svakom segmentu, i u fizičkom i u taktičkom, ali i da nove igrače ukomponiramo u novi sastav koji je u novu ekipu koja je sigurno puno drugačija nego što je bila prošle godine. Otišlo je 10 igrača, došlo je 10, praktički skoro 10 novih igrača, znači iskoristimo ovo vrijeme uz te maksimalno jake treninge da i igrači kroz upoznavanje i druženje i zajednički suživot u ovom kompleksu gdje sada jesmo, da se upoznaju i da zajedno odrade pripreme kako to biti treba biti. Nakon odrađenih priprema u Istri su optimistični i sigurni da ih ne čeka grčevita borba za opstanak. Mi ovaj puta imamo jednu izuzetno mladu ekipu koja je dosta kvalitetna i ja iskreno kažem da smo sada sigurno već sada bolji nego što smo bili prošle sezone, iako mlađi. I sa ovom ekipom, mlađom ekipom koju sad imamo, ekipa koja želi učiti, ekipa koja je voljna, koja ima srce, mislim da ćemo im se bolje odupati nego prošle sezone. U Istri vjeruju da mogu čak biti ugodno iznenađenje u nadolazećem nastavku Max TV prve lige. To bi bilo sjajno. S obzirom na situaciju kakva je bila prošle sezone, gdje smo se praktički spasili kroz kvalifikacije, smatram da bi u ovako jednoj situaciji kako smo sada i na način na koji radimo, igrače koje imamo, mogli dobro parirati u HNL. Ima puno mladih i ima puno igrača novih koji su došli, kao što je na primjer Stepčić, koji je već igrač koji je igrao dugo u Zagrebu, tu je Roce došao, tu je jedan mladi igrač Paul Collins koji je došao iz Šibenika, u biti je Rijekin igrač. Imamo dva igrača strana, to su jedan je makedonski reprezentativac bio, znači Mitrevski, i tu je jedan bugarski igrač, to je Georgijev. Tako da uglavnom uz ove mlade koji su se priključili, igrači koji su iz našeg juniorskog pogona, ima nekoliko mladih koji će sigurno u budućnosti biti na meti većih klubova. Optimizam trenera Panadića dijele i njegovi igrači. Sad sam se vratio kući, u moju regiju, u moj klub, u moj grad, i nadam se da ćemo napraviti pravi posao i napraviti veći rezultat i bolji rezultat nego što je to bio prošle godine. Iskreno, najbitnije je da mi kao ekipa ostvarujemo pravi rezultat, da kao ekipa izgledamo dobro na terenu. Spremni smo realno dobro jer stvarno radimo od prvog dana vrhunski na jednom velikom nivou. Još imamo praktički tjedan dana do prvenstva gdje moramo još završiti neke sitnice za prvo kolo i to je to. Sad za 8 dana nas čeka prva tekma gdje igramo na Aldo Drzini doma i to je jako bitna utakmica i sve ćemo dati od sebe da nju pobijedimo. Ovdje je čudo atmosfera, dečki su opušteni, stvarno ima izvezancije, kad se radi, tako da stvarno jedna promjena i atmosfera je odlična. Ne smijemo ponoviti prošlogodišnje mjesto, znači to je bilo 9. mjesto, ne smijemo taj plasman ponoviti. Imamo kvalitetu za gornji dom, tako da među 5-6 da budemo, bilo bi ok. Sigurno da jedno bi nas zadovoljilo da se nađemo u situaciji u kojoj smo se našli prethodne sezone. Znači, mislim da to mjesto više ne bi trebali posjećivati dugo vremena. Mislim da smo svoju šansu i sreću uzeli iz toga,
Ako se nađemo opet u takvoj situaciji, bit će jako, jako teško, tako da mislim da nam to više ne treba, sve iznad bit će dobar rezultat. Istra je pripreme odradila u Sloveniji i Austriji. U pripremnim utakmicama Panadićevi nogometaši pobijedili su Umag s 8-0, te Spo 2-0 Triglav i Krško. Istra je poražena od Spartaka iz Moskve s 1-0, a tim rezultatom izgubila je i od Arsenala iz Tule. Neodlučeno 1-1, završena je utakmica Istre i Celja. Klub su u prijelaznom roku napustili Pamić, Pavlović, Ojdanić, Tomić, Zlomislić, Mihaljević, Repić, Da Silva i Svraka. Novi igrači Istre ovog ljeta postali su Risto Mitrevski, Valentino Stepčić, Goran Roce, Asen Georgijev, Džamilu Kolins, Dejan Polić, Kong i Kelmendi.